Jeste li pored izvršene revizije zatražili i pravno mišljenje odvjetničkog društva Krajinović? Jesmo. Na temelju čega ste dodijelili to, taj posao odvjetničkom društvu Krajinović? Dakle, Hrvatski fond za privatizaciju imao je temeljem postupka javne nabave izabrane određene odvjetnike koji su davali stručno mišljenje i pružali pravnu pomoć, a i zastupali Hrvatski fond za privatizaciju u određenim predmetima. Konkretno, ovaj predmet dodijelili smo odvjetničkom društvu Krajinović. Da li imate saznanja o zaključenom ugovoru o financiranju projekta Fanta Zelenšnjiku sa partnerima iz Ruske federacije? Da li ste obavješteni na strane vlade Republike Hrvatske o zaključenom ugovoru? Nismo obavješteni od strane vlade Republike prema mojim saznanjima o tom ugovoru. Da li vas je ikada tvrtka Fantazija projekt obavijestila i dostavila vam vezano to? Prema mom sjećanju, takav ugovor nije dostavljen. Možete reći kako je pravno mišljenje odvjetničkog društva Krajinović? Kakav je nalaz? Ne sjećam se. Da li ste nakon što je fond, upravni odbor Fonda za privatizaciju donio zaključak koji smo o raskidu ugovora, da li ste o tome obavještavali Ured za suzbijanje korupcije i organiziranog kriminaliteta? Ako nema veze s ovim predmetom, na ovaj predmet je dostavljen, kao u 148.05. Znači, to je u spisu. Pa ako je u spisu, onda ne trebate pitati. Ali pitam da li se sjeća da li dostavlja USKOK dokumentaciju? Već je govorio da je sve dostavljao na traženje, a ponekad i vlastito inicijativi. Da li ste upoznati da je Agencija za upravljanje državnom imovinom zatražila i pravno mišljenje pravnog fakulteta u Rijeci vezano uz ugovor o pravu građenja i postupanje za vrijeme vašeg obnašanja dužnosti? Ne znam je li Agencija za upravljanje državnom imovinom zatražila u ovom predmetu mišljenje Pravnog fakulteta u Rijeci.